17 mu je godina tek, najbolji u svom godištu na svijetu. NBA scouti mu prognoziraju top 5 na draftu, jedan od najvrijednijih bisera hrvatske košarke. 212 cm čistog talenta. Takav igrač ne nastupa za Hrvatsku na svjetskom prvenstvu do 19 godina zbog obuće, zbog tenisica, zapravo zbog novca. Iako dvije godine mlađi od suigrača i protivnika bio bi ključan u momčadi Ante Nazora, ali ispriječili su se ugovor. Hrvatski košarkaški savez potpisao je ugovor o nabavi opreme s tvrtkom Michael Jordan. Izuzetno kvalitetna oprema, vrijedan ugovor, ali u kojem je dogovoreno da igrači nastupaju u tenisicama te sportske marke. Tu je kvaka. To se ne odnosi na seniorsku vrstu, nego na mlađe uzraste. Ali igrači imaju privatne ugovore koji ih obvezuju da nastupaju u svojim tenisicama. Pojavio se problem, veliki. Apsolutno je legitimno razgovarati o tome je li igračev ugovor mogao biti fleksibilniji, vjerojatno je mogao biti. Međutim, isto je tako notorna činjenica da je igrač taj svoj ugovor potpisivao u trenutku sa tim sponzorom, u trenutku kad je tog istog sponzora imao i HKS. Znači, nakon toga je HKS promijenio sponzora. Pa je potpuno logično da HKS mora voditi računa o tome da postoje neki igrači koji neće moći ispoštovati uvjete njihovog novog sponzora i da su tom svom novom sponzoru rekli ok, mi ćemo poštovati sve ovo što smo dogovorili, međutim morate shvatiti da kod nekih igrača će morati postojati iznimka i dajte nam nekakav period da mi svim svojim mladim igračima objasnimo uvjete pod kojima moraju igrati u reprezentaciji. Uoči početka prvenstva na Kreti, trojica naših igrača našli su se u sličnom, ali ne u istom problemu. Ante Žižić i Ivica Zubac riješili su to sa svojim dobavljačima i ušli u obuću HKS-a. Ali ugovor Dragana Bendera bio je prečvrst, a njegov sponzor prekrut. Jer nije prvi put, jer je veliki novac u igri. Mislim da to nije put da se traže nekakvi ustupci, da se ta priča treba riješiti na drugačoj razini. I mislim da generalno ta priča puno šira od Hrvatske, jer ti sponzori vode svoj rat i na globalnoj razini. Mislim da će FIBA tu morat napraviti nekakve korake da napravi propise kakve napravi NBA. I Dragan nije mogao nastupiti na prvenstvu sa svojim suigračima, sa svojim prijateljima u generaciji koja kipti talentom, koja mora po medalju. U igri dolara, eura, milijuna, ugovora menadžera i sličnih, ispašta klinac. Ispašta moma koji samo želi igrati. I da, ispašta hrvatska košarka. U studiju Hrvatske uživo sada pozdravljam glavnog tajnika Hrvatskog košarkaškog saveza, gospodina Željka Drakšića. Dobar dan, dobro nam došli. Lijepi pozdrav vama i gledateljima. Je li se mogao spriječiti ovakav rasplet što smo vidjeli u prilogu kolege Vike Ivanovića? Pa evo, prije svega mi je zaista drago da vam mogu zahvaliti da ste uopće me pozvali ovdje u vašu emisiju, jer puno je bilo ovdje napisa u našim medijima koje zaista nisu provjerene i vi ste zaista jedna od rijetkih televizija, mogu reći jedina, koja je našla za shodno da pita u Hrvatski košarkaški savez što se dogodilo. Jel se moglo spriječiti? Pa moram vam reći da Hrvatski košarkaški savez dakle skrbi o 12 selekcija. To znači da godišnje oko 250 do 300 igrača, a kad kažemo da skrbi, znači da vodi brigu o pripremama, o onom logističkom dijelu, kako bi su dakle naši reprezentativci imali što bolje uvjete. To znači oko 700 dana rada godišnje. To znači da uz dvoranu i smještaj koji nudimo, medicinsku skrb i tako dalje, jedna od najbitnijih stvari oprema. Hrvatski košarkaški savez zaista ima privilegiju i mi svi koji smo u tome sudjelovali da smo potpisali ugovor sa jednom takvom tvrtkom kao što je Nike, to jest Jordan Brand, koji je ekskluziva Nike-a. I to na 11 godina. To je uistinu privilegija, jer svi oni koji i malo znaju nešto o košarci, koji su imali bili, koji su simpatizeri, dobro znaju tko je Michael Jordan. Jedini uvjet, da vam to kažem, dopustite mi da vam objasnim zašto je uopće došao do tog ugovora. Samo kratko, imamo još pitanja. Apsolutno, hvala vam. Je dakle naše selekcije i to one mlade. Hrvatska je druga u Europi, Hrvatska je četvrta na svijetu, Hrvatska u kontinuitetu ima izuzetne rezultate sa mladima. I kada smo pitali menadžment Michael Jordana zašto mi, koji smo jedini u Europi, koji imamo tu ekskluzivu, onda je upravo to odgovoreno rad sa mladima koji je Hrvatsko izuzetno kvalitetan, gdje se garantira određena budućnost. Imamo 20 mladih igrača od kojih će pet ići na draft, imamo u pet generacija jedna od tri zemlje u pet generacija petorku, dakle člana petorke Europe, i to nabrojeno direktno. I to su oni osnovni uvjeti, jer marketing, dakle, ne prodaje proizvode Jordan Brenda u hrvatskim trgovinama, nego upravo ti rezultati. Dragan Bender imao je potpisao ugovor s Adidasom dok je još savez ima ugovor s tim istim proizvođačom. Je li se nakon potpisa ugovora s Jordanom moglo dati neko vrijeme prilagodbe za neke mlade igrače?
koji su već imali potpisane ugovore. Ne, ovo u prilogu su vrlo lijepo hipotetski rečene stvari, međutim to nije tako. Dok nas dvoje ovdje pričamo, ko zna ko gdje potpisuje kakve ugovore privatne naravi. Dakle, ovo je jedan privatni ugovor koji mi ne znamo i oni ne pitaju savez kad potpisa određene ugovore. Hrvatski košarkaški savez je državni savez koji se bavi logistikom, dakle, za svih 12 reprezentacija i kroz 11 godina otprilike 2750 igrača igrača će konzumirati taj ugovor u najkvalitetnijoj opremi, čast svakome, da nikog ne podcjenjujem, ali za košarkaške prilike jedno od najkvalitetnijih oprema na svijetu koja postoji. I zato dok mi ovdje sad razgovaramo, ne znamo ko s kim potpisuje, međutim oni svi znaju da savez ima takav ugovor. Moram vam sad i ovo reći. Prije dvije godine kada smo imali ugovor sa drugom konkurentskom tvrtkom koja je Adidas i naši igrači, naši ekstra dragulji Šarić i Hezonja imali su ugovor sa Nike-om i u Nike-ovom kampu nastupali su u opremi Adidas jer je tada Adidas imao ugovor sa Hrvatskim košarkaškim savezom, dakle sad je samo obrnuta situacija. Benderov menadžer kaže da je još 15. lipnja Adidas uputio email Hrvatskom košarkaškom savezu, a on isto napravio 18. lipnja. Kaže, upozorili smo ih na problem, no nitko nije reagirao. Čekali su do zadnjeg dana. Zašto se ne razgovaralo o tome s njegovim menadžerom i Adidasom? Gledajte, Hrvatski košarkaški savez je institucija. Oni moraju razgovarati sa Hrvatskim košarkaškim savezom, ali ovo nije da bi ja sada ovdje šiljio neke stvari i dokazivao. Dakle, to je kao da danas dokazujete da je danas četvrtak. Dakle, vi imate određena pravila i mi o tome ne razmišljamo. To je fakt. Dakle, to su ugovori koji se mi držimo. Samo valjda ovdje kod nas je moguće da vas proglase da niste profesionalac ako se držite ugovora. Nije ovo takav slučaj jedini. Dakle, već je u prilogu rečeno da su dva igrača sasvim normalno prihvatili opremu Jordana, jer to vrijedi isključivo za mlađe selekcije i to svi znaju u cijelom svijetu. Može li se Bendera spasiti barem za nastup u 18 selekcije? Ako se ne varam, taj zadatak vam je dao novoizabrani predsjednik Šuker. Pa apsolutno da je svih nas želja. I to ću vam reći, ne može nikome drugome, osim ljudi u savezu, kao i gledateljima našima koji prate košarku, biti više ili manje drago da neki reprezentativac, takav dragulj kao što je Bender, igra. Nama je najviše žao da on ne igra i njemu samome i mi sigurno želimo taj problem riješiti, ali smo nemoćni, ne možemo pretpostaviti jedan individualni ugovor naspram 11 godišnjeg ugovora za, rekao sam, otprilike 2 do 3 tisuće košarkaša i košarkašica. Hoćete li kazniti Bendera, prijaviti ga FIBI? Pa što se toga tiče, to je moguće, ali nama nije cilj da kažnjavamo igrače. Hrvatski košarkaški savez, kao i svi savezi, zove sve igrače dragovoljno u reprezentaciju i sve državne reprezentacije su po principu dobrovoljnosti. Nama je cilj da imamo jedan dobar odnos i da zajedno u tom dobrom odnosu damo maksimalnu logističku podršku da oni imaju najkvalitetnije uvjete za postizanje rezultata koje mi želimo. Pojavila se još jedna priča da su neki drugi interesi u cijeloj ovoj igri, da se Bendera odvoji od Hrvatske i da u budućnosti nastupa za neku drugu reprezentaciju. Imali tu točno, je li to točno nije, da bi, ima naime on državljanstvo BiH, igra u Izraelu. Postoji li takva mogućnost? Takva mogućnost postoji jedino nakon 22 godine, dakle, gdje vi možete promijeniti takozvano košarkaško državljanstvo. Ja o tome neću niti sumnjati, niti mi uopće to pada na pamet da bi se tako nešto moglo dogoditi, jer od ovih reprezentacija koje ste nabrojili, Hrvatska je vrlo visoko s obzirom na ove koje ste vi nabrojili i svakom kvalitetnom igraču je čast, ja mislim, prije svega želja igrati u jednoj kvalitetnoj reprezentaciji koja uvijek pretendira na određenu medalju. Razgovarali ste s njim? Da. U kakvom je stanju? Ja sam ga čuo, dakle, onaj dan prvi kad nije igrao, izuzetno teško je, sam gledao prijenos utakmice gdje on sjedi na tribini i drži ruku na srcu kad se svira himna. Vrlo jedan iskren, drag dečko, mlad dečko, on ima 17 godina, dakle to je još dijete, dakle kojem treba pristupiti sa one pedagoške strane, puno razgovora svih naših ljudi koji su dole u štabu oko te reprezentacije i želja nam je zaista da uvjerimo i ljude oko njega i njegovu familiju, roditelje i tako dalje, da je ovo jedini put koji nije samo za njega napravljen, nego kažem za budućih 10 generacija koji će nam doći u hrvatske reprezentacije. Idemo na jednu drugu temu, nešto više od 2 mjeseca ostalo je do početka europskog prvenstva. Imali smo još prilike proteklih mjeseci vidjeti u svim svjetskim medijima njemačku kancelarku Angelu Merkel s proslavljenim košarkašom Novickim. Njemci rade na promociji. Što je s našom promocijom? Pa radimo i mi na promociji. To moram reći da je to, dakle, posao, ajmo tako to nazvat. Nismo malo zakasnili. Ne, mislim da nismo zakasnili. Dakle, imamo sve to moguće gledati sa više strana. Dakle, a reći ću vam da je Hrvatski košarkaški savez osnovao jednu tvrtku koja se zove Eurobasket d.d., koja se, dakle, isključivo bavi organizacijom tehničkom, onom smislu Eurobasketa. I moram to reći da je FIBA izuzetno striktno propisala sva pravila igre, ajmo i tako nazvat. Dakle, tu do najsitnijih detalja sve je precizirano kada će se tko odlučiti za određenu od tih stvari, za određenu promociju, za određenu prodaju
karata, za određene neke druge sitnice koje su unutra, mislim da to naša firma ta koja to provodi zna i očekivati je da će dakle to sve biti na vrijeme. Da, kao što znate, Hrvatski košarkaški savez je dobio tu organizaciju jedne grupe nakon što je Ukrajina otkazala. Obično je dovoljno 3 godine da se takve stvari pripreme. Mi smo to dobili 10 mjeseci i radimo sve što je u našoj moći da to bude na najvišem nivou. Kratko, ima li ulaznica za arenu? Ulaznica ima za arenu, ali ne za onu glavnu utakmicu. Ajmo, mi ju zovemo glavnu, to je ona sa Slovenijom, jer je u susjedstvu dakle, naš partner Slovenija. One sve najbolje karte su tu već prodane i zato bi, evo, možda hvala vam tom pitanju, zamolio gledatelje da se zaista na vrijeme pobrinu za te ulaznice, kako bi arena bila i ispunjena i naši igrači imali veliku podršku. Pratit ćemo sve vezano uz Europsko prvenstvo. Hvala vam na dolasku u Hrvatsku uživo. Hvala vama.